Lik blaženog kardinala Alojzija Stepinca sve jače zaokuplja misli brojnih vjernika. Divimo mu se zbog mučeništva kojeg je podnio jer je odbio nalog komunističkih vlasti odvojiti katoličku crkvu Hrvata od Svete Stolice, no on je svoju snagu skupljao od najranijih dana u rodnom Krašiću. Ono što bi rekao biskup Josip Mrzljak, koji je ovdje odrastao kao dječak gledajući njega, pa kaže, nismo onda mislili da je svet. Mislili smo, on je kao običan čovjek, a danas promatrajući sve to zajedno vidimo kolika je njegova svetost. A odakle Alojziju snaga da može činiti tolika značajna djela? Molitva ga izgrađivala. Uredio je ovdje u Krašiću svoj život tako da je navečer rano odlazio spavati, između 8 i 9. Jedino kad bi došli liječnici iz Zagreba navečer, onda bi s njima ostao u razgovoru dulje u noć, ali je i praksa njegova bila ustajati vrlo rano, između 3 i 4. I tada izjutra molio, čitao i pisao. A euharistijski Isus bio je njegova duhovna hrana. Nije nikada propuštao služiti svetu misu, pa ni u bolesti u svojoj sobi. A nad njim je uvijek bdjela Gospa, vjerna tješiteljica. On je marijanski biskup. Mariju je posebno štovao, slika njezina mu je uvijek bila pred očima i kao mladiću koji je bio na talijanskoj fronti, a i kasnije u životu. Brojne nepoznate zgode iz njegova života potvrđuju njegovo nasljedovanje Krista u služenju bližnjima. Tu je gledao jednoga ministranta koji je dolazio ministrirati, ali loše obučen. Pa onda zamolio časne sestre da uzmu njegov kaput Hubertus, koji je bio doduše star, neka ga rasparaju i neka malo me sašiju nekakvo odijelo. Bio je jednostavan i živio je svetost u brojnim malim stvarima. Djeci bi dijelio te bombone, bacao ih kroz prozor, znao ih poškropiti blagoslovljenom vodom što su djeca onda vriskala. To ga je sve veselilo, priroda ga je zadivljavala. Veselio se i onome psiću ovdje na dvorištu kojega su zvali Campi, kojega je pratio na šetnjama. Volio je po snijegu prošetati također. Autentičnost njegova vjerničkog života najjasnije se očitovala u teškim trenucima. Brojni spisi svjedoče kako se borio protiv nasilja i zločina komunističke vlasti, prosvjedovao protiv progona Srba i Židova, kao i protiv pokušaja da ih se prisili na prijelaz na rimokatoličanstvo. On čovjeka zadivljuje. Dakle, kad se razdvaja, odnosno kad se može birati materijalno i lagan život ili život križa, on je izabrao život križa. U njegovu kristoliku životu mnogi vide uzor. Uzor mi je u svom djelovanju, zaista od početka, cijeli njegov život, pisma zaručnici, ljubav prema crkvi, ljubav prema domovini, otpor komunizmu. On je umro za vjeru i ja također bi umrla za vjeru. Mi smo svi pretrpjeli u komunizmu strašno puno. Nismo smjeli ići u crkvu, nismo smjeli reći da smo Hrvati. U praštanju svima, pogotovo on je praštao svojim progoniteljima. Danas je jako teško oprostiti. Danas je u stvari ljudi ne znaju trpiti i oprostiti. Sve stavljamo u ruke našeg blaženika da nas zagovara u nebu, nas, našu domovinu i sve. A zasigurno ćemo mu se uskoro utjecati i kao svecu. Unatoč usporenoj kanonizaciji, nedavno je kardinal Bozanić pozvao na ustrajnost u svjedočenju istine o Stepincu, ali i povjerenje Svetoj Stolici, baš kao što je i Stepinac bio odan. Nije uopće u pitanju Stepinčeva svetost. Mi se radujemo trenutku kad će biti proglašena, da li će to biti koji je mjesec prije ili kasnije, to je potpuno sporedno, ali vjernici znaju da je Stepinac svet i oni ga tako doživljavaju. Na posljedku i u Stepinčevim se riječima vidi njegova vjera u pobjedu dobra i istine. Kad se prilike srede s političkog i moralnog stanovišta, neće se naći ni jedan čovjek koji bi upro prsta na zagrebačkog nadbiskupa.